Veliki pozdrav svima, danas u ovom videu više od 10 novosti, 10 vijesti iz kripto svijeta, tako da pozivam vas od srca, ostanite do kraja i naravno ako još niste, pretplatite se na ovaj kanal, ovo će biti nevjerojatna godina za kriptovalute i ovdje na ovom kanalu ćemo cijelu tu godinu ispratiti sa svim videima, sa svim vijestima, a ovaj video otvaramo sa prvom temom, prvom vijesti. Vitalik Buterin je prodao veliku količinu Ethereum-a onako, ispod radara, mnogi to nisu primijetili, međutim, oni koji prate svaku transakciju sve vide sada, se postavlja pitanje da li je Vitalik prije 2 tri dana donirao one velike novce e, Turskoj baš zato da bi dobio simpatije kripto zajednice i da danas kad se ovo otkrilo mu ljudi jednostavno ne zamjere, da nitko ne postavlja pitanja i tako dalje. Prodao je 210 etiriuma za 324 tisuće dolara. 324 dolara i sve to završilo na Krakenu i sad se lagano onako postavljaju se pitanja zašto je Vitalik prodavao, koje poteze vuče, zašto u ovom trenutku dok mnogi očekuju da Ethereum ispiše povijest, da ode gore, da se vrati gdje je bio, da, da krene velikim stopama i tako dalje, zašto Vitalik prodaje ne od Ethereuma, od fondacije, nego prodaje svoj vlastiti Ethereum sa svoje vlastite adrese i to je jedna od vijesti dana koja još nije se toliko proširila, ali koliko pratim, koliko vidim lagano, širi se, pa vidjet ćemo, pratit ćemo. A mi idemo dalje, Institut za financije i bankarstvo u Bahreinu sklopio je veliku suradnju sa Binance mjenjašnicom oko ponude kurseva za sve svoje studente oko kriptoedukacije. Ovo će biti dobro. Mi svaki dan ovdje pratimo vijesti o tome kako taj adoption ide i ovo je još jedna u nizu takvih vijesti. Kao i što je ovo pozitivna vijest. Ne znam da li znate ko je, kako se ono kaže, Keanu Reeves, tako nekako se čita, piše. Uglavnom, uh, proslavio se ulozi u, u filmu Matrix i u mnogim drugim uh, filmovima. samozatajan, dao je jedan intervju. Jako zanimljiva stvar. Ja osobno nisam znao da je on kripto friendly. Međutim, je i čovjek je izjavio da za cijelu kripto zajedno, zajednicu da će sve kritike koje kripto zajednica dobiva biti korisne da, cijel, da cijeli kripto svijet bude još bolji i da iz svih tih kritika i svih tih negativnosti da se nauči isprave greške i da danas sutra bude cijela priča puno bolja. Tako da svaka mu čast, a svaka čast i El Salvadoru koji ne odustaje, sad otvaraju još jednu ambasadu u Teksastu i to će biti kripto ambasada. Jer žele još više raditi na, na tom kripto adoptionu u El Salvadoru i jednostavno otvaraju nove ambasade samo po tom pitanju tako da je to super vijest. A još bolja vijest od Super, što, što, što je bolje od Super, što, što trebam reći, nemam pojma, još bolja vijest od, od, dolazi iz Amazona, Amazon je uložio 20 milijuna dolara u Web3 studio Super Plastic. tako da ide i Amazon krupnim koracima, svi idu naprijed krupnim koracima osim kardana. Šalim se. Kardan opet nije napravio ništa nakon ovoga upgrade na Valentinovo. Kao što smo pretpostavljali, cijena nije otišla u nebo, ništa spektakularno se nije dogodilo. Tu je gdje je i tako dalje. Međutim, mnogi Cardano korisnici, mnogi Cardano loveri, među kojima sam ja sam, isto, na Trust Walletu imaju velikih problema ovih dana vezano za staking, jednostavno ne mogu napraviti unstake, ne mogu poslati svoj kardano nigdje, ima veliki problema. A, čim budem imao neke informacije kako ovo riješiti, a raspitao sam se na puno strana a, u kripto svijetu, čim budem imao točne informacije kako pristupiti ovom problemu, reći ću vam o čemu se radi i tako dalje. Ali ono što je najvažnija stvar od svega, ako i vi imate taj problem, ne brinite se. Ne brinite se, a, sve je u redu, samo treba naći način kako da, se, kako da se to riješi, niko vas nije opljačkao, niko nije uzeo vaš kardano, i, i, tako dalje. A onaj koji je uzeo nekom nešto je Binance i Huobi koji su zamrznuli milijoni četiristo tisuća dolara skemerima koji su skemajuće ljude i koji su krađom u kripto zajednici pokušali uh, svoje kriptovalute prebaciti na ove dvije mjenjačnice i od tamo ih izvući. Jednostavno, Huobi i Binance su ovdje surađivali, pratili su dugo što se događa i kad su sredstva došla na ove dvije mjenjačnice sve su im zamrznuli, tako da respekt svaka čast. A mi idemo malo do Singapura. DBS banka je prijavila prošle godine porast od 80% ulaganja u Bitcoin preko njihove banke. Tako da, respekt, respekt, respekt za sve u Singapuru, ekspanzija na najjač. A mi idemo do Italije, zašto do Italije? Čisto da bacimo oko, jedna pizzerija je odlučila primati Bitcoin kao sredstvo plaćanja i to je super vijest, međutim, otišli su korak dalje, napravili su spot, napravili su spot i odlučili su promovirati, promovirati to, tu veliku vijest svim svojim, svim svojim followerima, svim svojim fanovima da im se pohvale da od sada primaju Bitcoin kao sredstvo plaćanja i to je taj kratki spot, sad ne znam, ne smijem pustiti ton da ne prekršimo sva živa pravila ovoga, ovih internet bez puća, evo ovako ćemo ga privrtiti i prokomentirati onako na brzinu, uglavnom on ulazi tu u pizzeriju, a što je neka loša pizzerija, nema pasa unutra, nema, nema posla, gdje su ljudi, gdje je živost? Šalim se, uglavnom ovaj mu peče picu stavlja u karton, što će, će ovo će biti pica to go, znači neće ni unutra. Sad se on hvata za džepove, nema novčanik, aha, gle ovo, pa ovi prima je bitcoin. Pica je stavio kapu kod da je skater, ovu naopako, opala, evo prima bitcoin kao sredstvo plaćanja. Dva, dva poteza, QR kod, on vadi svoj mobitel, skenira, sad će on to skenirat, opala, transakcija odrađena, je pice i doviđenja stvar riješena svaka čast ovo je samo početak jednostavno Stvari, stvari se zakuhavaju da, da je to nenormalno i svaka im čast na, na ovome potezu, a Charles Haskinson je objavio uh, dao izjavu da ako se stvari zakuhaju u Americi, ako dođe do zabrane totalne stakinga i tako dalje, rekao je da će Cardano tu ostati neokrznut, jednostavno da ga uopće nije briga da, da tu sa Kardanom neće biti nikakvih problema. Prije sam vam pokazao vezano za vezano za Bitcoin, vezano za cijelu tu priču oko, oko primanja Bitcoina i tako dalje, međutim sad vam želim pokazati još jednu stvar. Kratka snimka od svega, par sekundi, snimljena iz automobila, iz kamiona, nemam pojma, ali uglavnom evo ova turistička zajednica... Znači 6% daju popust neki i primaju Bitcoin kao sredstvo plaćanja. Gledajte, pohvalili su se s tim, stavili su svoju web stranicu, besplada broj telefona i znači svi koji žele putovati na Mediteran, od sada je to moguće preko ove turističke agencije, tako da platite u Bitcoinu. Znači onda što sam rekao prije, dolazi, dolazi budućnosti, ne možete se boriti protiv nje, samo možete birati da li ćete vi biti dio te budućnosti. A mi idemo dalje, jedan jako zanimljiv detalj što je napravio ovaj korisnik. Pazite vi sada ovo, prvi prvog ove godine on je uzeo 1000 dolara i tih 1000 dolara rasporedio u 10 kriptovaluta, stavio je u prvih 10 po koji market kapu 100 dolara u svaku od tih kriptovaluta i nakon 31 dan njegov profit je bio čak 34%. Uopće ga nije zanimalo ni ime, ni da li je stablecoin, da li je bitcoin, da li je ovo, da li je ono što god je našao na prvih 10. Kupio je, sačekao 31 dan, 34% čisti profit. Ja sam prošli tjedan, prošli petak snimio svoj prvi dolar cost average video. Mi ćemo svaki petak ulagati 100 dolara i to ćemo pratiti, nećemo prodavati 52 tjedna, 5200 dolara. Pa pogledajte taj video ako još niste svakako. Pretplatite se na ovaj kanal, bit će mi čas i zadovoljstvo da budete na ovom putovanju zajedno sa mnom. I mi se vidimo uskoro već u idućem videu.